S vama je Pater Mijonikić, a govorit ćemo o temeljnim principima duhovne terapije. Prvi princip duhovne terapije biti u miru s Bogom, s drugima i sa samim sobom. Evo misao Vodilja je iz psalma 62. koji kaže «Samo je u Bogu mir, dušo moja». Nemir i tjeskoba mogu biti simptomi egzistencijalnih stanja kao i psihičkih i tjelesnih bolesti. Kad je osoba opterećena velikim brigama, osjećajem krivnje, raznim strahovima, onda tada nema u sebi mira i takvo stresno stanje organizma veoma je podložno lošem raspoloženju i raznim bolestima duhovne psihičke i tjelesne naravi nasuprot tome kad osoba u dubini svoga bića posjeduje pravi mir osobno zadovoljstvo i sigurnost da dobro radi i da se pravedno odnosi prema Bogu, bližnjemu i samoj sebi tada su ispunjeni temeljni uvjeti za istinsku sreću i maksimalno ostvarenje sebe na svim razinama osobnosti čovjek je u miru s Bogom kad u njega vjeruje, kad ga ljubi iznad svega i kad Boga stavi na prvo mjesto u svom životu. Drugim riječima, kad čovjek poštuje plan Božji i ravna se prema Božjim zapovjedima, on tada posjeduje iskustvo o kojem svjedoči 62. psalam koji kaže «Samo je u Bogu mir, dušo moja». Mir s drugim osobama postižemo onda kad se prema njima ponašamo pravedno i korektno. Osnovni uvjet za to je imati u sebi dobru volju i spremnost da drugu osobu prihvatimo takvu kakva jest i da je istinski volimo. Dobri i kvalitetni međuljudski odnosi grade se na spremnosti osobe da istinski oprosti onima koji su je povrijedili, drugim riječima da se ne osvećuje. Mir sa samim sobom čovjek postiže onda kad prihvati sebe kao takvog kakav jest kad postigne određeni stupanj samopouzdanja, kad živi po savjesti, to jest pošteno, pravedno i dobronamjerno. Istinski mir sa samim sobom ima čovjek kad pronađe i prihvati pravi put ostvarenja sebe prema planu koji Bog ima s čovjekom. Na tom putu osoba se ostvaruje u onoj mjeri u kojoj je spremna umirati sebi, to je svojim sebičnim željama. Ovu istinu Isus je izrazio slikovitom usporedbom sa pšeničnim zrnom koje donosi plod tek onda kad istrune u zemlji. Evo Isusovi riječi, ako pšenično zrno pavši u zemlju ne umre, ostaje samom. Ako li umre, donosi obilat rod. Ivan 20.24 Drugi princip eh, duhovne terapije je aktivirati u sebi glavne sposobnosti duha, vjeru, nadu i ljubav. Misao Vodilja iz 1. Korinčanima 13.3 A sada ostaje ovo troje, vjera, nada i ljubav, ali najveća je među njima ljubav. Čovjekov duh se najviše ostvaruje po vjeri, nadi i ljubavi. Drugim riječima, kad čovjek vjeruje, kad ustraje u nadi u bolju budućnost, kad svoje pouzdanje stavi u sve mogućeg Boga i kad nepsebično ljubi Boga i bližnjega, tada je on najjači i tada može nadvladati sve probleme i teškoće s kojima se u životu susreće vjerovati u Boga i vjerovati Bogu. mari Ebner von Eschenbach je rekla, ono u što čovjek vjeruje i u što sumnja jednako je značajno za snagu njegova duha. U naravi je čovjekova duha potreba i želja da vjeruje. Ljudski duh naslučuje i intuitivno zna da nije sam sebe stvorio, nego je darovan u biće. U svojim dubinama čovjekov duh po vjeri komunicira sa svojim stvoriteljem od koga dolazi i na koga je upućen, kojemu stremi i za kojim čezni. Zapriječiti ljudskom duhu da vjeruje značilo bi nanošenje sebi najveće nepravde i boli, zaustaviti razvoj svoga istinskog napredovanja. Povjerovati i omogućiti ljudskom duhu da povjeri zadrži živu vezu s Bogom, znači željeti sebi najveće dobro. Važno je biti uvjeren u tu istinu i svaki dan o tome razmišljati. To se može ostvariti tako da se odmah ujutro nakon što se probudimo i zahvalimo Bogu za noć koja je prošla i zazovemo njegov blagoslov za dotični dan, ponovimo u sebi ove vjerske istine. Prvo, vjerujem u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. Drugo, vjerujem u Isusa Krista, Sina Božijega, našega spasitelja i otkupitelja, I treće, vjerujem u Duha Svetoga, branitelja, tješitelja i iscijelitelja. Bog je po svojoj naravi svemoguća, to znači da njemu ništa nije nemoguće. Tko čvrsto vjeruje u tu istinu, nikad se neće osjećati bespomoćnim pred nekom teškom situacijom, nego će se u svojoj nevolji obratiti bogu koji ima moć sve okrenuti na dobro vjera je moć u nemoći vjerom čovjek ulazi u područje božjeg djelovanja u kojem je onda sve moguće pa tako i čudesna iscjeljenja duše i tijela vjera seže svojom snagom prema tome i s onu stranu granica smrti staviti svoje pouzdanje u boga aktivirati krepost nade nada je san budnih rekao je aristotel čovjekov duh posjeduje najveću snagu kad se osloni na boga kad se u njega do kraja pouzda nada je stvarnost na koju se oslanja vjera i ljubav a onda se a nada se oslanja na boga samoga sam isus nam poručuje ne budite zabrinuti za život svoj, što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje u što ćete se obući. Zar život nije vredniji od jela i tijelo do dijela? Pogledajte ptice nebeske, ne siju, ne žanju, niti sabiru u žitnice, pa ipak ih hrani vaš nebeski otac. Zar niste vi vredniji od njih? kad je čovjekov duh oslonjen na Boga, kad ima živu nadu i pouzdanje u Boga kao svog dobrog nebeskog oca, onda osoba ne može pasti u depresiju i očaj. Već starozavjetni biblijski pisac kaže, pa da mi je i dolinom smrti proći zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Ljubiti Boga iznad svega, a bližnjega svoga kao samoga sebe. Što više ljubavi dajemo, to nam je više i ostaje, kaže Marks Templeton. Budući da je čovjek stvoren na sliku Božju, on se najbolje ostvaruje, dokazuje i napreduje kad nesebično ljubi Boga i ljude. Bog je ljubav i tko u ljubavi ostaje i tko ljubi najsličniji je Bogu. Svet Ivan Apostol nam poručuje, ljubljeni ljubimo jedan drugoga jer ljubav dolazi od Boga i tko god ljubi od Boga je rođen i poznaje Boga. Tko ne ljubi nije upoznao Boga jer Bog je ljubav. Boga ljubimo kad čuvamo njegove zapovjede i živimo po njima. Isus kaže, kao što je Otac mene ljubio, tako sam i ja vas ljubio ostanite u mojoj ljubavi. Ostat ćete u mojoj ljubavi ako budete vršili moje zapovjedi, kao što sam i ja vršio zapovjedi oca svog, te ostajem u njegovoj ljubavi. Boga najviše volimo kad smo spremni odreći se svoje volje, a prihvatiti volju Božju i raditi za njegovo kraljevstvo. Bližnjega ljubimo kad ga prihvaćamo takvo kakav jest, dadnemo mu što mu je potrebno za dušu i tijelo i pomažemo mu da ostvari konačni cilj za koji je stvoren da upozna i zavoli boga kako bi nakon smrti mogao ući u život vječni i uživati u kraljevstvu božjem zato je dobro ponavljati biblijske riječi i o njima razmišljati na primjer dođi kraljevstvo tvoje budi volja tvoja i ljubav je Božja razlivena u našim srcima po duhu svetom koji nam je dan. Ovo je zapovjed moja, ljubite jedan drugoga kao što sam ja ljubio vas. Često ponavljanje ovih riječi iz Svetog pisma stvorit ćemo u duši jednu lakoću da i mi više i lakše ljubimo Boga i bližnjega. Ono naime čime mi svoj duh na neki način bombardiramo odnosno zapovijedamo mu da o tom razmišlja on će onda to prihvatiti kao jedno normalno stanje i pomoći će nam da i ostvarujemo u svom životu ono što je u tim riječima izraženo autentična ljubav je najbolja terapija tko istinski povjeruje u ljubav Božju i dopusti da duh sveti razlije ljubav Božju učita u njegovo biće, u njegov duh, dušu i tijelo, osjetit će spasonosne i terapeutske učinke Božje ljubavi u čitavom svom biću. Da bi čovjek doživio puninu snage terapeutske ljubavi Božje, potrebno je da najprije povjeruje u tu ljubav, a onda da je drugima dalje daje i širi autentična ljubav nas čini boljim osobama donosi osjećaj osobnog zadovoljstva i čini nas dobrodošlima u svakom društvu živjeti u istini koja oslobađa to je treći princip duhovne terapije ako ustrajete u mojoj nauci upoznat ćete istinu a istina će vas osloboditi kaže isus Istina je ono što jest, bez obzira da li se to nekome sviđa ili ne sviđa. Filozofi bi rekli da je istina podudaranje neke činjenice s onim što čovjek o njoj misli. Prema svetom tom akvinskom definiciju istine, kao adekvacio rei et dakle poistovječenje stvarnosti intelekta, prvi je upotrijebio Izak Izraeli, Ben Salomon, egipatski filozof i liječnik židavskog porijekla. Međutim, zbog svojih predrasuda i emocionalne nezrelosti čovjek je u opasnosti da iskrivi istinu, od, eh, odnosno da je prilagodi svojim željama. Čovjek se boji istine koja ugrožava sliku koju on ima o sebi i zato dolazi u opasnost da bježi od istine koju ne može prihvatiti. Bježeći od istine, čovjek može pobjeći u razne bolesti i ovisnosti iako čovjek toga nije svjestan, u njemu proradi jedan iracionalni mehanizam koji potiskivanjem istine može trenutno smanjiti tjeskobu koja nastaje od istine koja ga uvijek podsjeća na neko bolno i teško stanje koje ne može prihvatiti ili ne želi promijeniti. Međutim, to je samo trenutačno olakšanje koje uzrokuje dugotrajne bolne posljedice kao što su osjećaj krivnje i aktiviranje latentnih psihičkih ili psihosomatskih bolesti. Cilj dobre i uspješne psihoterapije sastoji se u tome da pomogne osobi da se oslobodi nezrelih obrambenih mehanizama kojim zavarava samu sebe i da počne živjeti u istini. Neprimjereni psihološki obrambeni mehanizmi kao što su potiskivanje, projekcija, nijekanje istine, izolacija, agresivnost kojima se iskrivljuje istina, odnosno skriva pravo stanje osobe, moraju se u uspješnoj psihoterapiji razriješiti kako bi osoba počela živjeti u istinu kroz interpretaciju i intervenciju psihološku terapeut pokušava pomoći pacijentu da on pronađe pravi smjer napretka izbjegavajući zadovoljavanje infantilnih želja za regresivnim transferima u završnoj fazi psihoterapije. Bog je stvorio čovjeka za istinu, a ne za laž. I kad čovjek svojim riječima ne govori istinu, nego laže, onda se buni njegovo tijelo i nastoji izreći pravu istinu. Poznat je govor tijela koje ne laže, nego otkriva naše dubinske stavove i vjerovanja. Albert mian je otkrio da u cjelovitom utjecaju jedne poruke 7% pripada govornom, dakle samo riječi, a 38% u glasovnom, uključujući ton glasa, moduliranje i druge znakove, a 55% neizgovorene. Kao i Merabijan je, je i također zaključio da je govorna komponenta izravnog razgovora manja od 35%, a da se 65% komunikacije odvija neizgovorenim porukama. U Bibliji susrećemo puno Božjih poziva čovjeku da živi u istini. U psalmu 119. čitamo kako je srž riječi Božje istina. Knjiga Izreka kaže da su Bogu mili oni koji zbore istinu. Preko proroka Zaharije Bog poručuje ljudima govorite istinu jedan drugome. Sveti Pavao puno govori o potrebi da živimo u istini u poslanici Efežanima izričito nas poziva da provodimo život u istini. Psihofarmaci olakšavaju simptome tjeskobe i straha, ali istinsko oslobođenje i razrješenje egzistencijalne tjeskobe događa se tek onda kad se osoba odvaži živjeti u istini, kad se usudi izići iz umjetne tvrđave laži i iluzija. Četvrti princip duhovne terapije prihvatiti svoj križ i u vjeri osmisliti neizbježnu patnju. Misa vodilja iz Lukina evanđelja, 9. poglavlju 23. Ako tko hoće ići za mnom, neka se odreče samog sebe, neka svaki dan uzme križ svoj i neka me slijedi. Neurotična osoba često živi u iluziji kako ne bi trebala imati nikakvi problema, kako bi sve njezine želje trebale biti ispunjene. Međutim, svakodnevni život demantira ispravnost takvog stava. Zato jedan od temeljnih principa duhovne terapije traži da se neurotičnoj osobi koja traži pomoć pomogne da napusti iluziju kako život mora biti lagan i kako čovjek ne bi trebao imati nikakvi problema ni tjeskoba. Duhovna terapija pomaže čovjeku da prihvati istinu kako je život po sebi težak i kako je normalno ponekad osjećati tjeskobu, tjelesnu i duševnu bol, te druge nevolje s kojima se susreću više manje svi ljudi na ovome svijetu. Isus nije došao na zemlju da nas oslobodi svih križeva, nego da nas nauči kako i treba prihvaćati i nositi. Ako tko hoće ići za mnom, neka se odreče samog sebe, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Budući da je križ simbolički izražaj temeljne podijeljenosti u samom čovjeku, osoba koja ne prihvaća križ ne prihvaća ni samu sebe. Križ je konstitutivni dio naše ljudske naravi temeljna dijalektika ili napetost između našeg idealnog ja kakav bi želio i trebao biti i našeg stvarnog ja kakav stvarno jesam predstavlja križ naš svakdašnji, odnosno stvarnost koju zrela osoba odgovorno prihvaća kao izazov i šansu da još više osmisli svoj život. Što je osoba zrelija i slobodnija, to više prihvaća sebe, odnosno sve ono što u sebi nosi, pa tako i križ kao simbol sveukupne patnje i nutarnje podijeljenosti. Iako Pavao kaže da je križ izražaj Božje mudrosti, treba odmah reći kako križ nije konačni cilj. Bog je zamislio čovjekov život bez križa, ali je sam čovjek svojim grijehom unio u ovaj svijet i u svoj život križ a Isus je onda želeći uništiti grijeh svijeta prihvatio taj križ koji je po grijehu ušao u ovaj svijet. Bog je po Kristu dokinuo svaki križ koji je pritiskao čovjeka na njegovu putu traženja istinske sreće. Bog će otrti svaku suzu s naših očiju i u kraljevstvu Božijem neće biti više ne samo nikakva križa, nego neće više biti ni smrti ni starog svijeta, nego će sve biti novo i neizrecivo lijepo. Međutim, ulazak u taj čudesno lijepi Božji svijet bez križa događa se prihvaćanjem križa na ovome svijetu. Peti princip duhovne terapije jačati snagu duha pouzdanjem u Boga molitvom i sakramentalnim životom. Misao vodilja iz Matejeva Evanđelja 7. poglavlje. Ištite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Toista tko godište, prima i tko traži nalazi i onome koji kuca, otvorit će se. Duhovni život se hrani duhovnom hranom. U kršćanskoj duhovnosti to su sakramenti napose pokora i euharistija, čitanje svetog pisma, molitva i nesebično služenje iz ljubavi. Sakrament pokore ili pomirenja Sakramenti kao kanali Božje milosti primarno posreduju vjerniku milost za spasenje duši. Međutim, s pravom se može reći, a to upravo tvrdi katekizam katoličke crkve, da crkva nastavlja Kristovo dijelo liječenja i spasavanja svojih članova. Ona to čini po vjeri i djelovanju svojih službenika koji su dijelitelji sveti sakramenata. Katekizam katoličke crkve izričito kaže Gospodin Isus Krist liječnik naših duša i tijela koji je odpustio grijehe uzetom i vratio mu tjelesno zdravlje htio je da njegova crkva snagom duha svetoga nastavi i dijelo njegova liječenja i spasavanja svojih članova To je svrha dvaju sakramenata uzdravljenja pokore i bolesničkog pomazanja sakrament pomirenja ili pokore nazvan je također ispovijed u katoličkoj crkvi je temeljni način rasterećenja krivnje i primanja oproštenja za sve ispovjeđene grijehe sakrament pomirenja s bogom donosi istinsko duhovno uskrsnuće vraća dostojanstvo i dobra života djece božje od kojih je najdragocjenije božje prijateljstvo Treba upozoriti da pomirenje s Bogom ima kao posljedicu tako reći i druga pomirenja koja liječe ostale lomove prouzrokovane grijehom. Pokornik kome je oprošteno pomiruje se sa samim sobom u najintimnijoj dubini svoga bića gdje dobiva natrag vlastitu unutarnju istinu. Pomiruje se s braćom koju je na neki način uvrijedio i ranio pomiruje se s crkvom, pomiruje se sa čitavim svijetom. Kad je čovjek pomiren s Bogom, s drugima i sa samim sobom, on je tako ostvario temeljnu predpostavku za dobro duhovno, duševno pa i tjelesno zdravlje. Euharistija. Euharistija je glavna hrana našeg duha. Tijelo Kristovo jača naše duhovne sposobnosti sam isus je rekao da oni koji budu jeli od toga kruha koji će on dati imat će život u sebi primiti tijelo kristovo čistim srcem i jakom vjerom najbolje je što čovjek može sebi priuštiti na ovome svijetu ja sam kruh živi koji je sišao s neba ako tko bude jeo od ovoga kruha živjet će zauvijek kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta, kaže Isus. U svom dokumentu Lumen Gentium drugi Vatikanski sabor uči priče s tijelom uskrslu Krista, oživljenog i oživljujućeg po duhu svetom, čuva, povećava i obnavlja život milosti primljenu krštenju taj rast kršćanskog života traži da se hrani euharistijskom pričešću. Sveto pismo Riječ Božja sadržana u Bibliji, odnosno Svetom pismu, također je hrana našem duhu. Riječi koje sam vam rekao, jesu duh i život, rekao Isus svojim učenicima. Na što mu je Sveti Petar odgovorio, gospodine, komu ćemo ići? Ti imaš riječi vječnoga života. Tko redovito čita riječi Božje i Svetog pisma i razmišlja o njima u svom srcu, ta jača svoj duh i stavlja na se moćni štit koji će ga štititi od džavolskih strelica. Molitva. Molitva je druženje s Bogom. Molitva je dijalog osoba koje se vole. U molitvi Bog govori čovjekovu duhu hrabreći ga da ustraje na Božjem putu. U molitvi također i čovjek govori Bogu iznoseći mu svoje želje i potrebe. Svako druženje s Bogom koje se događa u molitvi jača duhovnu dimenziju čovjeka i osnažuje njegov duh Molitva u obliku meditacije ili govora izrečenog Bogu ima terapeutsko djelovanje na čitavu osobu. Svako druženje s onim koji je izvor života, a to se događa u molitvi, ima terapijske učinke na molitelje. Nesebično služenje u ljubavi Prema nauku evanđelja čovjek se najviše i najbolje ostvaruje kad nesebečno služi drugima u ljubavi. Prema Isusovim riječima naš odnos prema bližnjemu bit će glavni kriterij na sudnjem danu. Dođite, blagoslovljeni oca mog, i primite u posjed kraljevstvo koje vam je pripravljeno od postanka svijeta, jer bija gladan i dadoste mi jesti, bijah žedan i napojiste me, bijah putnik i primiste me, bijah gol i obukoste me, bijah bolestan i pohodiste me, bijah u tamnici i dođoste k meni. Autentična ljubav najsigurniji je znak dobrog duševnog zdravlja tko nesebično voli, on lakše otkriva smisao života i hrabro prolazi kroz razna iskušenja. Praktična terapijska meditacija integralne psihoterapije o kojoj smo govorili. Misao vodilja čitanje čini potpunog čovjeka, govor jasnog čovjeka, a meditacija duboko umnog čovjeka integralna psihoterapija uvažava čitavu istinu o čovjeku kao duhovnom, emocionalnom, telesnom biću i ona se temelji na ovim vjerskim istinama. Prvo, vjerovanje u postojanje svemogućeg Boga i u njegovu očinsku ljubav prema čovjeku. Drugo, vjerovanje u potrebu kajanja za svoje grijehe kako bi se uspostavio pravi odnos s Bogom koji ga je čovjek svojim grijesima uvrijedio. Treće, vjerovanju da potpunim prihvaćanjem volje Božije ostvarujemo uvjet da nam Bog udijeli sve što od njega zamolimo. I četvrto, vjerovanje da nam je Bog već udijelio ono što smo ga vjerom zamolili. Da bi terapijska meditacija bila uspješna, potrebno je najprije dobro opustiti svoje tijelo što se može postići dubokim disanjem. Dok udišemo, mislimo na to kako udišemo ono što je lijepo, čisto, zdravo, božje, a dok izdišemo, razmišljajmo kako se oslobađamo onoga što je loše u nama što je grešno, bolesno, što nas zarobljava i odvodi od Boga. Zatim treba smiriti svoje misli i emocije. To se postiže dubokom koncentracijom, predanjem svojih briga u ruke Božje. Postajemo svjesni istine da je Bog naš stvoritelj ovdje s nama. Mi ne vidimo njega, ali on vidi i čuje nas. Svjesni ove istine da je uz nas sve mogući trojedini Bog, Otac, Sin i Duh Sveti, mi se vraćamo u dubinu svoga bića, svome duhu koji se otvara Bogu i uspostavlja s njim izravni kontakt. To činimo tako da maknemo iz svog života sve ono što nas odvaja od Boga. To je grijeh kojeg se sada odričemo. Sada izrazimo svoju vjeru u Boga tako da u sebi ponovimo ove riječi. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega Stvoritelja neba i zemlje. Vjerujem u Isusa Krista, Sina Božijeg našeg spasitelja i odkupitelja. Vjerujem u Duha Svetog našeg branitelja, tješitelja i isjelitelja. Svoje pouzdanje stavljamo u Boga kome se obraćamo kao svom dobrom i milosrdnom Ocu nebeskom, koga ljubimo iznad svega svim svojim srcem, svojim umom i svom snagom svojom. Sjetimo se sada slike presušene rijeke koja je oživjela kad se spojila sa svojim izvorom. Naš je duh sada otvoren Bogu i sposoban primiti njegove milosti. Zamislimo kako se sada nebo otvara i rijeka Božje milosti se izlijeva na naš duh. Pokajali smo se za svoje grijehe, odrekli se đavla i svega što nas odvodi od Boga, Ispovjedili smo svoju vjeru u trojedinog Boga, Oca, Sina i Duha Svetoga. Još nam samo nedostaje spremnost da prihvatimo volju Božju. To ćemo učiniti sada tako da ćemo čitavim svojim bićem izreći Bogu riječi koje nas je Isus u našu naučio da molimo. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Mi imamo svoje velike potrebe i želje, ali na prvo mjesto stavljamo Božju volju. Vjerujemo u Isusove riječi da ćemo od Boga sve dobiti kad najprije tražimo kraljevstvo Božje i njegovu pravdu, što evo sada i činimo izgovarajući u sebi ove riječi. Bože moj, neka bude tvoja volja neka dođe tvoje kraljevstvo ljubavi, radosti i mira name i na čitav svijet. Ne moja, nego tvoja volja neka se ostvari u mom životu. Nakon ovakve spremnosti da najprije tražimo kraljevstvo Božje i njegovu volju, sada izražavamo Bogu i naše želje i velike potrebe, uvjereni da će nas Bog, naš, naš dobri milosredni Otac, sigurno uslišiti. Isus kaže kad od Boga nešto molimo da istog časa povjerujemo kako smo to već i primili i bit će nam tako. Duboko uvjereni da je Bog naš dobri otac i da nas neizmirno ljubi, izrecimo mu ono što nam je trenutno najpotrebnije, što nas najviše muči zatvorenih očiju možemo sebi predočiti sliku plitvičkih jezera i njihove slapove doživimo kao milosti Božije koje smo upravo zamolili i koje nam On sada iz neba daje. Najveći Božji dar koji nam Bog daje jest njegova ljubav koju upravo sada Duh Sveti razlijeva u naš duh. Naš duh je najjači centar naše moći. Naš duh je sada posve otvoren Bogu i mi doživljavamo kako ti slapovi Božje ljubavi natapaju naš duh, a mi osjećamo duboko u sebi radost i mir. To su plodovi ljubavi Božje u nama nakon što je naš duh natopljen ljubavlju božjom snagom duha svetoga sada se ta ljubav prelijeva na drugi centar našega bića to je naš duševni život osjećamo kako ljubav božja prožima i natapa naše emocije uklanja strah depresivne misli i tjeskobu a daje sigurnost samopouzdanje Duh sveti mi doziva upamet Isusove riječi, ne bojte se, ja sam s vama. Duh sveti razlijeva u naše emocije radosti i duboki mir. Sada svaćamo one biblijske riječi koje nam poručuju, samo je u Bogu mir, dušo moja. Nakon što su naši osjećaj prožeti ljubavlju Božjom, ta se ljubav prelijeva dalje u treći centar naše moći u naše tijelo. Doživljavajmo kako ljubav Božja kao živa voda teče našim krvnim žilama i našim živčanim sustavom, dopire do svake stanice našeg tijela i jača naš imunološki sustav. Na tom putu uklanja sve što je bolesno, iscjeljuje sve što je zaraženo, donosi zdravlje i snagu čitavom tijelu. Ljubav Božja koja sada prožima naše tijelo nakon što je ojačala naš duhovni i psihički imunitet, sada jača i naš tjelesni imunitet i stvara jaku branu virusima i bakterijama. A ukoliko je netko već zaražen nekim virusom ili napadnut nekom bolešću, neka sebi u mašti pretoči kako se ljubav Božja u liku čudesne žive vode približava virusu i on bježi pred njom i napušta tijelo. Ovom vizualizacijom, odnosno slikovitim predočivanjem, želimo ojačati našu vjeru kojom ulazimo u svijet Božje svemoći neka ti bude po tvojoj vjeri. I vjera te tvoja ozdravila, govorio Isus onima koje je čudesno ozdravljao. To sada poručuje i nama. A nama ove vizualizacije, predočavanje, dakle slika u mašti, pomaže da, da još više aktiviramo vjeru koja je odlučujuća, jer vjerom ulazimo u taj Boži svijet u kojemu je sve moguće, jer Bogu ništa nije nemoguće. Osjećamo u svom duhu jaku vjeru, nadu i ljubav prema Bogu i bližnjem. Sada ćemo usvojiti stav svetog Pavla Apostola i s njim reći ne živim više ja nego Krist živi u meni. I zato uvjereni u tu istinu možemo i smijemo reći sve mogu u onome koji me jača onaj koji nas jača je duh sveti, najmoćnija sila na nebu i na zemlji. On je u ovoj meditaciji razlio ljubav Božju u čitavo naše biće, u naš duh, dušu i tijelo. Upravo ta ljubav Božja liječi osobu i unosi u nju osjećaj radosti i mira. I na konci još nekoliko zaključnih misli. Dostojanstvo i snaga čovjeka leži u činjenici da je on stvoren na sliku Božju. Sva stvorenja u prirodi podložna su čovjeku, a on je podložan samo Bogu. Ta podložnost nije robska, nego sinovska veza čovjeka s bogom izvor je njegove sreće i zdravlja ljudski duh komunicira s bogom i doživljava ljubav božju koju duh sveti razlijeva u čitavo ljudsko biće najprije u njegov duh zatim u dušu i tijelo Svijest da je ljubljeno dijete Božje aktivira pozitivne emocije u čovjeku i to se pozitivno emocionalno stanje prenosi također na tijelo koje onda počinje bolje funkcionirati, jača njegov imunitet i odpornost na bolesti. Renomirana američka neuroznanstvenica Kanda u svojoj knjizi Molekule emocija kaže da tijelo Emocije i duh zajedno čine veliki i cjeloviti mozak svojevrsnu psihosomatsku mrežu. Slično je razmišljao sveti Pavo Apostol koji je prije 2000 godina napisao da je čitav čovjek duh, duša i tijelo. Spomenuta tri entiteta međusobno komuniciraju i utječu jedni na druge. Naslov ovog našeg razmišljanja je bio Duh je onaj koji oživljuje. Duh je to ostvaruje tako da se najprije otvori svemoćnom Božijem duhu od kojeg dobiva snagu i život. O tome nam svjedoči sveti Pavao koji tvrdi da je ljubav Božja razlivena u našim srcima po duhu svetom koji nam je dan. Duh Boži napaja ljudski duh Božjom ljubavlju kad se on u vjeri i čistoći otvori Bogu. Ispunjen božjom ljubavlju, ljudski duh istom ljubavlju natapa dušu i donosi u emocije mir i radost. S emocionalnog dijela ličnosti spomenuti mir i radost prožimaju tjelesnu dimenziju ljudske osobnosti. Ovakvo prožimanje ljubavlju Božijom čitavog ljudskog bića događa se u vjeri u svemogućeg Boga koji ljubi svoja stvorenja. Spasonosna i terapijska snaga ljubavi Božije povezana je s vjerom svakog pojedinca. Čovjeku se događa ono u što on najviše vjeruje. Sam Isus je rekao, neka ti bude po tvojoj vjeri i vjera te tvoja spasila. Poštovani dragi slušatelji, sa vas srdačno pozdravljam. S vama je bio Pater Mio Nikić. Hvaljen Isus i Marija. Neka nas sve čuva i blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Svijet.